Gledate N1 studio uživo, osim kampanje za izbore za Europski parlament u sjeni toga, vodi se poprilično i žestoka kampanja za novog predsjednika Hrvatske liječničke komore. Jedan od kandidata i vršitelj dužnosti predsjednika HLK je Krešimir Lujetić, moj gost. Dobrodošli. Dobar dan. Pozdrav. Vaši protukandidati, dr. Hrvoje Tomasović i dr. Miran Cvitković, pisali su premijeru Plenkoviću, traže da zaustavi ovaj izborni proces jer ga smatraju kompromitiranim, nelegitimnim i diskriminirajućim. Vas optužuju da organizacija izbora pogoduje vama, da funkciju vede predsjednika obnašate nelegitimno i suprotno uputama tijela državne uprave. Ministar Kujundžić, kao očito reakciju na to, sutra saziva sastanak svih kandidata. Pa kako odgovarate na ove optužbe? Hoćete li ići na sastanak od ministra Kujundžića? Evo, odgovorit ću na pitanje. Dopustite mi samo uvodno da kratko čestitam cijelom timu na KBC-u Zagreb i liječničkom i sestrinskom na ovom veličanstvenom pothvatu koji smo svjedočili ovih dana na operaciji sijamskih blizanaca. Mislim da to dokazuje koju kvalitetu hrvatski liječnici i zdravstveni radnici imaju. Što se tiče dopisa koji su kolege protukandidati pisali premijeru, koji je razlog i namjera takvog dopisa, treba pitati njih. Ono što je bitno istaknuti da su pravila izbora uređena našim aktima, statutom i pravilnikom o izboru tijela, da su svi kandidati na vrijeme bili upoznati sa načinom i provođenjem samog izbora i da isto tako svi kandidati imaju pravo i na uvid vezano za izborni proces i samu regularnost, odnosno provedbu izbora. Izbore inače provodi Središnje izborno povjerenstvo kao tijelo zaduženo za provedbu izbora i u tom kontekstu sa svim eventualnim kritikama ili eventualnim upitima se trebaju uputiti, odnosno obratiti Središnjem izbornom povjerenstvu. Dakle, Kujundžić je sazvao sastanak, hoćete li ići? Nije mi jasna forma, odnosno razlog zbog kojih ministar saziva kandidate za predsjednika i zamjenika predsjednika na sastanak u ministarstvo, a da pritom nije pozvao Središnje izborno povjerenstvo ili pravnu službu Hrvatske liječničke komore na taj isti sastanak ili drugi sastanak vezano za provođenje izbora. Ako je sastanak vezan za eventualno preispitivanje izborne procedure, onda treba pozvati onog koji je zadužen za provedbu izbora, a to je Središnje izborno povjerenstvo. A kandidate i zamjenike kandidata koji naravno nisu pravnici, u konačnici nisu ni oni koji provode izbore, nego se natječu u njima, ne vidim koja je svrha poziva na ovakav sastanak. Dakle, u onome što pišu vaši protukandidati premijeru kao argument da izbori nisu legitimni i da su diskriminirajući, navodi da od 19.000 članova liječničke komore s pravom glasa, da je njih 26% eliminirano iz biračkog postupka, a da elektroničke iskaznice s kojima se glasa nema 40% članova. Evo, sad krenimo redom. Ovo su elektronički izbori, prvi ovakvi izbori u Republici Hrvatskoj. Samim tim predstavio jedan značajan iskorak, ne samo u funkcioniranju komore, nego i zapravo našeg društva. Ja ću podsjetiti da cijeli niz zapadnoeuropskih zemalja ima državne izbore regulirane na način da se može glasati elektroničkim načinom. Mi smo kao komora napravili jedan iskorak u tom smislu. Svi su članovi komore bili u prilici izraditi liječničke iskaznice u protekle 2-2,5 godine od kad se one počele izrađivati. Isto tako, svi članovi komore su bili obaviješteni kako se i na koji način obavljaju izbori, održavaju izbori i da im za to treba liječnička iskaznica. Na vrijeme, još početkom ožujka, obaviješteni su također, ako nemaju liječničku iskaznicu ili nisu skloni elektroničkom glasanju, da mogu zatražiti zahtjev za dopisno glasovanje i imali su priliku više od mjesec dana uputiti takav zahtjev. 2250 članova komore zatražila je dopisno glasovanje i njima će to biti omogućeno. Što se tiče kolega koji nisu izradili iskaznicu i nisu zatražili zahtjev za dopisno glasovanje, očito nemaju niti želju izaći na izbore. No, nisu i samo Tomasović i Cvitković koji vas optužuju. Optužuje vas i bivši predsjednik Trpimir Goluža. On tvrdi da ste zapravo protustatutarno, da je on protustatutarno razriješen dužnosti, da ste vi protustatutarno preuzeli ulogu VD predsjednika i poziva se na upravni nadzor Ministarstva zdravstva da su izbori za novog predsjednika trebali biti sazvani još u siječnju, u roku 15 dana od tog izvješća. Zašto ste čekali evo skoro pola godine? Tu treba demantirati cijeli niz iznesenih tvrdnji. Mm-hmm. Najprije Trpimira Golužu kao dotadašnjeg predsjednika razriješila je Skupština Hrvatske liječničke komore kao najviše tijelo. Ista skupština koja ga je izabrala 3 godine ranije ga je razriješila, ovaj puta sa 90%-tnom većinom donijela odluku o razrješenju. Što se tiče osporavanja te odluke o razrješenju, razriješeni predsjednik je iznio žalbu na Trgovački sud na upis novog čelnika komore kao zakonskog zastupnika. Ta žalba je odbačena.
skraćena. Visoki trgovački sud je presudio upis novog čelnika komore, mene kao VD predsjednika. Što se tiče osporavanja, tri prigovora je podnio Ministarstvo zdravstva, sva tri su odbačena kao nenadležnost ministarstva. Pokrenuo je 4 upravna spora na Upravnom sudu u Zagrebu, tražio izricanje privremene mjere još u srpnju prošle godine, ona nije donešena, a upravni sporovi imaju svoj ritam i svoju dinamiku odvijanja. A ovo raspisivanje izvanrednih izbora u roku 15 dana od izvješća ministarstva? Što se tiče izvješća ministarstva, upravni nadzor je proveden u 12. mjesecu, doneseno je 11 preporuka, to su preporuke, to nije, dakle upravni nadzor ministarstva nije sud. On je pravni, to je jedan pravni tim koji dođe u komoru, napravi uvid u određene akte i donese svoje preporuke. Mi smo na sve preporuke, svih 11 odgovorili, a s obzirom da su izbori i onako već planirani, dakle, za raspisivanje izbora bilo u ožujku, oni su raspisani upravo sukladno novom statutu i novom pravilniku, jer prema tom nalazu Ministarstva zdravstva i upravnom nadzoru nije jasno po kojem statutu i kojem pravilniku bi ti izbori eventualno prije sadašnjih koji se održavaju trebali biti raspisani, s obzirom da je na snazi novi statut i novi pravilnik. A oni u svojem aktu koji su donijeli, u svojim preporukama, ni na koji način ne osporavaju razrješenje bivšeg predsjednika doktora Goluše. Kako onda objašnjavate ove sve kritike na vaš račun? Pa evo i to da su Tomasović i Cvitković pisali premijeru da reagira ministar zdravstva. Pa kažem, to treba pitati njih. Moguće da se radi o tome da žele u kontekstu eventualnog slabijeg rezultata na izborima već unaprijed osporiti moguće rezultate izbora, ali vidim, to treba pitati njih i pitati koje su osnove i namjere njihovog iznošenja ovakvih tvrdnji. Ono što znam da dr. Tomasović je gostovao također ovdje u programu, zamjera komori da se ne bavi uopće zaštitom liječnika, nego da se ponaša poput neke turističke ili sindikalne agencije, da šalje ponude za odmore, za nekakve kongrese, ali zapravo primarno ono što bi trebalo biti, to je zaštita liječnika, da se na tome ne radi ništa. Kako odgovarate na takve optužbe? Pa, odgovaram da to nije točno. Znači, komora primarno je neovisna i samostalna organizacija liječnika koja štiti prava i zastupa interese liječnika. Ono što također komora radi, to su dodijeljene javne ovlasti u smislu praćenja, licenciranja liječnika, stručnog nadzora, dakle svih onih javnih ovlasti koje nam je država dodijelila kao tijelu javne vlasti. Što se tiče ovih navoda koje spominje kolega Tomasović, od kada obnašam funkciju VD predsjednika, mislim da ni jedan takva ponuda što se tiče nekakvih aranžmana ili nekakvih, ajmo reći, ne medicinskih ili ne liječničkih pitanja nije dolazila, ali ono što smo radili i što smo dogovorili za liječnike je recimo najpovoljnija kamatna stopa na stambene kredite u Hrvatskoj. Dakle, smatram da ako niko drugi ne radi ništa, pritom mislim na centralnu državu, da bi omogućila bolje uvjete rada ili bolje materijalne uvjete za liječnike kako bi oni ostali u Hrvatskoj, da je Hrvatska liječnička komora pozvana da omogući bolje uvjete upravo mladim kolegama da isposluje najpovoljnije kamate, da dobiju kredite, da kupe stanove i da ostanu u Hrvatskoj. Mi smo to učinili. 2% kamata je kamata za stambeni kredit svim liječnicima, dakle, do prije nekoliko godina bila praktički znanstvena fantastika. U svom programu i vi, ali čini mi se svi kandidati, ističu kao važan dio zakon o plaćama liječnika. Tražite da se zapravo liječnici izdvoje na način kako je riješen slučaj plaća sudaca. Tako. Koliko je to realno očekivati? Pa gledajte, u naš program, ja sam sa svojim timom sastavio program od 30 točaka. Prva točka je zakon o plaćama liječnika. Jer mi, evo ja sam 20 godina u sustavu, svjedočimo da već 25 godina i više hrvatski liječnici kroz sindikat, kroz svoje organizacije, komoru, zbor, traže donošenje strukovnog kolektivnog ugovora. To bi bilo nešto što je praktički standardno u zapadnoj Europi. Međutim, i lijeve i desne vlade koje su bile ovih 25 godina odbile su takav prijedlog strukovnog kolektivnog ugovora kao nešto što je zapravo cjepkalo sindikalnu scenu i nešto što nije prihvatljivo. Pa ako nije prihvatljiv strukovni kolektivni ugovor, onda hajmo krenuti putem koji su krenuli hrvatski suci. A ja ću vas podsjetiti da su još prije 20 godina hrvatski suci zapravo sa državom donijeli zakon o plaćama sudaca i državnih dužnosnika kojim je reguliran ne samo materijalna prava sudaca nego i način organizacija rada i tako dalje. Mislimo da bi se to moglo primijeniti i kao zakon o plaćama liječnika i na taj način urediti ne samo, kažem, materijalna
temeljna prava, nego i specifičnosti radnih obaveza liječnika u smislu dežurstava, pripravnosti, rada po pozivu i nešto što inače nema u standardnim zanimanjima. I na kraju moram vas pitati ono što mi je zazvonilo u vašem programu, zauzimate se da se ukine kazneno djelo nesavjesnog liječenja. Zašto? Oslobađa li to onda potpuno liječnike od bilo kakve odgovornosti prema pacijentima? Ne, to ni na koji način ne znači manja odgovornost liječnika u smislu profesionalne djelatnosti. To je samo usklađivanje sa europskom praksom. Nijedna zemlja Europske unije nema kazneno djelo nesavjesnog liječenja, osim Hrvatske i Slovenije koje su to naslijedile kao slijednice bivše države. Znači, kazneno djelo nesavjesnog liječenja ne znači da liječnik mora odgovarati za svoju odgovornost, za svoju eventualnu pogrešku, nego znači da za svoju pogrešku po tom kaznenom djelu može završiti u zatvoru do 8 godina zatvora. Jel? Europska regulativa, zapadnoevropska regulativa ne poznaje kazneno djelo nesavjesnog liječenja, ali naravno da postoje druga kaznena djela kroz koje se nekakvi eklatantne pogreške mogu procesuirati. Hrvatski zakonodavci, vrhovni pravni autoriteti, suci Ustavnog suda, Vrhovnog suda se slažu da to djelo treba ukinuti. Zato što zapravo ne prinosi... Što bi onda oštećenim pacijentima ostalo? Samo privatne tužbe? Ne. Oštećenim pacijentima i ovako podnose privatne tužbe. Oštećeni pacijenti mogu podnijeti naravno i pokrenuti disciplinski postupak pred nadležnim komorama. A što se tiče nesavjesnog liječenja, ono, ja ću vas podsjetiti, evo, u prošloj godini od 13 procesa, 12 je bilo oslobađajućih za liječnike. Znači, to kazneno djelo i sami suci kaže zapravo da nemaju svoju svrhu. To kazneno djelo znači da, a još jedna stvar je bitna reći, samo liječnici imaju kazneno djelo nesavjesnog obnašanja svoje dužnosti od svih praktički građana Hrvatske. Dakle, to isto tako treba u tom kontekstu sagledavati i kažem, nijedna europska zemlja ne poznaje tako kazneno djelo. Hvala najljepše na gostovanju. Bio ovo Krešimir Lujetić, v.d. predsjednika Hrvatske liječničke komore i kandidat za novog predsjednika. Hvala vama.